Dragi drugari, danas posebna poslastica. Kako su djevojčice, Tinka i Tonka, ubrzale dane u sedmici, saznaćete ako poslušate priču Nedjelja od autorke Ele Peroci. Nedjelja. Nedjeljom mama i tata ostaju kod kuće, ali ostalih dana ima mnogo više nego Nedjelja. Tinka i Tonka su to na prste prebrojale. Ponedjeljak, utorak, srijeda. Jednom su tako silno poželjela da uskoro dođe Nedjelja, te su se usred noći probudile. Tinka, hoće li sutra biti Nedjelja? Zapitala je Tonka. Da, sutra će biti Nedjelja, odgovorila je Tinka. Danas je petak, brojimo, rekoše djevojčice. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, Nedjelja. Da, sutra će biti Nedjelja. Odahnule su. Do ušiju su se pokrile bijelim pokrivačem, te ponovo slatko zaspale. Sutra će biti Nedjelja. Mami se nikuda neće žuriti. Dok bude oblačila Tinku i Tonku, one će skakati po krevetu, zatim će trčati sobom, pa jedna drugu hvatati i smijeće se sve tri. Mama će im u šoljice usuti mlijeko i hljeb namazati maslacem. A tata? Čekat će ih već da pođu u šetnu sa njim. Poći će i bakica i stavit će na glavu zelenu maramu. Dok oni budu šetali, mama će kod kuće pokupiti prljave haljinice, opraći ih i spremiti ručak. Poslije podne bit će svi zajedno kod kuće i pjevaće, listavat će knjige sa slikama. A u sobi će biti sve lijepo, jer će kreveti biti pospremljeni i vaza na ormariću puna cvijeća. Tinka i Tonka su se naspavale, bacile su pokrivač sa sebe, Tonka je otvorila prozorske kapke i tada joj se sunce prosulo kosom i košuljicom i obasjalo sve ćoškove u sobi. Tinka otvori kuhinska vrata i uzviknu. Tata! Mama! Ali gle, nigdje ih nema. Bakica loži vatru u šporetu i govori. Već su otišli. Kuda? Uzviknu Tinka i Tonka. A kuda nego na posao? Kaže bakica. Pa Nedjelja je. Zar zaista? Začudi se bakica. To nije moguće. Pa juče je bio petak. Ali danas je Nedjelja, slušaj. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, Nedjelja. Nabrojale su Tinka i Tonka. Gle, gle, onda je zaista Nedjelja. Tati i mama su se zbunili. A ja sam mislila da će tek sutra biti Nedjelja. I što sad? Zapitale su djevojčice. Odmah ću vam dati doručak, a onda požurite mami i tati u kancelariju i kažite im da je Nedjelja, odgovorila je bakica. To su ju radile. Požurile su u grad. Usput su srele mnogo učenika. Kuda idete? Pitale su ih. U školu, odgovorile su. Pa danas je Nedjelja, uzviknule su djevojčice. Nedjelja! Razveselili su se učenici, okrenuli se i požurili kući. Kod mljekare srele su Tinka i Tonka Juricu, koji se baš spremao da kolicima odveze mlijeko na pijacu. Danas je Nedjelja, rekoše mu djevojčice, i Jurica je sav srećen odvezao kolica natrag u dvorište, stao zvižati veselu nedjeljnu pjesmicu i pošla da kupi ulaznicu za cirkus. Zatim su djevojčice niše na mladu frizerku.
koja je upravo otvarala salon kako bi mušterije mogle ulaziti na treniranje i šišanje. Danas je nedjelja, rekle su Tinka i Tonka. O, nedjelja, uskliknula je frizerka. S mjesta je skinula Bili ogrtač, pred ogledalom se lijepo počešljala, malo namirisala i zatim požurila da prošeta. Srele su i poštara. Nosio je veliku torbu punu pisama. Tinka i Tonka zapitali su ga ima li koje pismo za njih, ali nije bilo ništa. Zatim su mu rekli da je nedjelja i poštar se vratio s torbom na poštu. Mnogo se obradovao na očekivanom dolasku nedjelje. Onda su još i prodavačima objasnile da je nedjelja, pa su svi pozatvarali prodavnice i pošli kući. U kancelariji su našli papir. Pred njim se nalazila gomila papira. Tinka i Tonka zbunila su ga baš kad je rješavao jedan težak račun. Zbog čega ste došli? Upito ih je. Pođi kući, igraj se sa nama. Danas je nedjelja, rekle su djevojčice i otac je u tren oka pospremio papire, ostavio nedovršen račun, zaključao fioke svog pisaćeg stola i onda su zajedno požurili po mamu. To je zbilja zgodno što je danas nedjelja, govorio je tata. Ko će se tome više obradovati nego vaša mama? Mamu su našli u knjižari. Stajala je na visokim merdevinama i tražila neku knjigu. Jeste li došli po knjige? Pitala ih je mama. Došli smo po tebe, doviknula je Tinka. Da pođeš nama kući, nadglasala je Tonka. Zato što je danas nedjelja, dodao je tata. Mama je brzo sišla s merdevina, zatvorila knjižaru i njih četvoro je krenulo kući. Na raskršnici je stajao policajac. Tonka je potrčala prema njemu i zapitala ga. Kako to da nemate danas bijele rukavice? Pa danas je nedjelja. Nedjelja? Začudio se policajac. Danas je radni dan. Sjutra će biti nedjelja. Tonki se pridružila i Tinka, pa su obje stale brojati na prste. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, nedjelja. A gdje je ostala subota? Zapita policajac. Subota? O, kako su se Tinka i Tonka tužno pogledali. I što će se sada dogoditi? Rekle su žalosno. Svima smo kazale da je danas nedjelja i svi su pošli kući. Đaci, Jurica, frizerka, poštar, prodavač, tata, mama. Morat ću napraviti red, rekao je policajac. Bio je vrlo zabrinut. Nego sada samo idite lijepo kući, pa i tati i mami kažete neka idu. Sve drugo saznaćete na vrijeme. Tinka i Tonka su policajca lijepo pozdravile i pute kući veselo čvrljale. Svejedno je nedjelja, pa makar je bila subota. Tati i mama bit će kod kuće. Kod kuće su pomogle mami pospremiti kuhinju i sobu. Sto su prekrile čistim stolnjakom i kad su otvorile knjigu sa slikama i namjeravale da čitaju, javio se spiker na radiju. Građani, građanke, draga djeco, kako su se Tinka i Tonka zbunile, pa čitavim gradom širile vijest da je danas nedjelja, nastala je zbrka. Svi slavite nedjelju, dok je zapravo tek subota. Najveća je neprilika u tome što bi sutra svi mislili da je već ponedjeljak i tako bi zbrka bili iz dana u dan sve veća. Zato objavljujemo da je danas subota, kako je to označeno u kalendaru. Budući da ste već svi kod kuće, slavite, ali nemojte zaboraviti da će sutra biti nedjelja i tek preko sutra ponedjeljak. Poštujte kalendar. Tako su se stvorile dvije nedjelje. Mada je jedna od njih bila subota. Djeca su bila srećna. Pila su čaj, grickala keksiće i prelistavala knjige sa slikama.
tu je priči kraj. Doviđenja, drugari.